Dobar dan, dragi ljudi, moje ime je Elvira, ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaksu i danas ću govoriti o tome kako da zavolite sebe. To je zapravo nastavak onog videa u kojem sam govorila o tome koje osobine privlače manipulatore, odnosno zašto se mi s tim manipulatorima kliknemo, odnosno kako se dogodi da baš neka osoba naiđe na takve primjerke, a neki ljudi nisu imali takva iskustva, posebno u partnerskim odnosima. Naravno, može se dogoditi da vi manipulatore imate i u privatnom i u poslovnom odnosu, neki ljudi samo u poslovnom odnosu, to uopće ne bira ni mjesto ni vrijeme, ali ako vi imate neku od ovih osobina koje sam navela u prethodnom videu, najvjerojatnije ćete kad tada naići na nekoga ko će vam potvrditi da trebate učiniti nešto za sebe. Ključna stvar je da vi ponašanje manipulatora ne možete promijeniti. To sam već rekla bezbroj puta. Isto tako ne možete ih urazumiti. Vi njima ne možete objasniti da je nešto red, a da nešto drugo nije. Posebno ako imate nezgodne obiteljske odnose u smislu da imate djecu s takvim osobama, oni će dijete iskoristiti u najgorim slučajevima kao sredstvo ucjene. Dakle, vi ćete tada imati kontinuirani, trajni podsjetnik na odnos s manipulatorom, jer je dijete prisutno i ono je stalno tu kako bi na kraju manipulator od vas mogao dobiti ono što želi. Vi tu ne možete promijeniti njihovu prirodu, ne možete promijeniti ni njihovo razmišljanje, ne možete im ni uliti u glavu da ne smiju koristiti dijete za ucjene. Ne možete im reći da to nije red, da je to njihova krv, da je to jako bitno, da će to ostaviti posljedicu na djetetu, da će to u konačnici biti jako loše i za njih. Ali što god vi pokušavali, vi ne možete promijeniti manipulatora. Ja znam da mnogim ženama to nikako ne ide u prilog što govorim, zato što se nadaju da je snaga ljubavi veća i da je snaga razuma veća. Skroz to razumijem, ali kažem, čitala sam bezbroj komentara žena koje su mi pisale u inbox da su takve stvari proživljavale nekoliko desetaka godina i da ništa nisu od toga uspjele promijeniti. I onda kaže, sad mi je već kasno, u braku sam 30-40 godina, znam da sam pogriješila i sve isto kao na početku i ništa nisam uspjela za sve ove godine truda i ulaganja. Ja znam da je to tužna istina i da mnogi vjeruju da ako budu koristili neke od tehnika, možda i osobnog i duhovnog razvoja, da će možda pronaći rješenje za to. Vjerujte, za to treba terapija i da bi netko to riješio, mora manipulator imati volju to rješavati i mora sam zatražiti pomoć. Vjerujte, vrlo mali broj manipulatora želi se promijeniti. Zato što njima njihovo ponašanje koristi. Oni u pravilu nemaju problema zato što čine sve da ugode sebi. Oni koriste ljude oko sebe za postizanje vlastitih ciljeva i vlastite ugode. Neki će reći ma kakve ugode, kakvih ciljeva, u smislu da nisu ništa posebno oni njima dali. Pazite, vi ako nekom date ugodu da neku osobu bezuvjetno volite, to je velika stvar. Ako nekom date mogućnost da živi lagodnim životom, to je velika stvar. Znam jednu situaciju u kojoj je osoba živjela s manipulatorom koji je bio potpuno bezbrižan. Dakle, apsolutno u životu nije morao misliti ni na što, nego je žena mislila o svemu i vodila brigu o svemu. I osoba na kraju misli da nije opet nešto dobro, jer koliko god ste davali, problem je što niste dali još. Dakle, oni vam ne razmišljaju da su dovoljno dobili ili da je dovoljno njihovog tretmana. Oni se čude kada netko to obustavi. Dakle, vi tu ništa ne možete učiniti. Jedini put, jedini način je da zavolite sebe i da sebe stavite na prvo mjesto. Ja znam da to zvuči kao floskula i u principu kakve to veze ima bilo s čim, pa ima. Zato što najvjerojatnije ako ste upali u neki odnos s manipulatorom, negdje ste zanemarili sebe i niste stavili sebe kao glavnu zvijezdu u svom životu, nego tu drugu osobu. Možda ste bili zaljubljeni. Možda vam je bilo zanimljivo. Možda ste na poslu imali nekakva očekivanja u smislu bit će sve ok ako ja budem vrijedno radila.
Možda ste jednostavno htjeli biti pristojni. Možda ste se uvjerili kroz život, jer vam je neko drugi to ulio u glavu, da će sve biti okej ako vi budete okej i pošteni. E, vjerujte da neće. Nije život takav da ako mi budemo pošteni, bit će svi drugi oko nas pošteni. To ne funkcionira tako. Činjenica je da dugoročno, ako vi ste okej u svom životu, da će vam se vjerojatno stvoriti okolnosti i ljudi gdje ćete vi moći nešto sretnije i mirnije živjeti, ali nemojte vjerovati i misliti da će u nekom poput nekog čarobnog štapića vaša dobrota promijeniti onoga tko dobar nije. To ne funkcionira tako. Bilo bi idealno da funkcionira, onda bi mi svi hodali poput dobrih vila po svijetu i ono, puf, neku osobu i napravili nešto dobro. Osim toga, mi nismo tu da mijenjamo druge ljude. Mi nemamo pravo na to, oni imaju pravo na svoje izbore, oni imaju svoje lekcije u životu, oni imaju svoje terete koje trebaju riješiti i na kraju krajeva svoje učenje zbog kojih idu prema naprijed ili propadaju. Ono što se trebate pitati, tko vas je uvjerio u životu, podsjetite se malo, da niste dovoljno vrijedni. Negdje sam čitala da mi je netko isto pisao kako joj je otac cijelo vrijeme govorio, nikad od tebe uspješna osoba, nikad od tebe netko ko će imati novca, nikad od tebe netko ko će znati upravljati novcem, ti si rastrošna, ti nikad nisi znala ništa imati i postići. Sad pazite, dovoljno je da steknete dojam da ste nedovoljni, da netko ko ne zna upravljati životom. I onda nađete nekog ko će upravljati vašim životom, bez problema, takvih kandidata ima jako puno. Stekli ste dojam da niste dovoljno nešto. Ili recimo nisu vam dovoljno u životu govorili da ste lijepi, da ste poželjni kao dijete, nego su imali neke kritike vezano za vaš izgled. Ne znam, možda ste imali nešto što eto, nekim bližnjima se nije sviđalo na sebi. Pa su vas komentirali. Neko je premršav, neko je malo deblji, neko je možda klempav, jel? Neko ima rijetku kosu, nekom su ružni, ne znam, nokti, netko ima, ne znam, ružna stopala, pod navodnike ružna. Pitanje je što je ružno. Sve nekom je lijepo i sve mi možemo promatrati kao nekakav standard ljepote, ali isto tako vidite po modelima i po ljudima koji se proslave u životu da je relativno što je lijepo. Vidite kroz povijest koliko su se te stvari mijenjale. Uopće nije bitno kakvi ste vi, samo vam je netko ulio u glavu da trebate biti drugačiji da bi bili prihvaćeni. I onda se vi dokazujete. Onda se vi trudite, netko vas je uvjerio da niste dovoljni i onda vi dajete, dajete, dajete beskrajno nekome tko nije zaslužio. Dakle, prva stvar je da se sjetite da morate vidjeti otkud dolazi taj vaš nedostatak ljubavi prema sebi. Pri tome vi nemojte okrivljivati te ljude koji su vam to rekli, zato što oni nisu znali bolje. Oni su to radili u svojoj nekoj nemoći, u svojoj nekoj situaciji koja je bila tko zna kakva, a možda i s nekim namjerama koje su za njih bilo u njihovoj glavi pozitivne. A možda su i oni bili manipulatori, nikad ne znate. To ćete vjerojatno malom analizom moći utvrditi kasnije. Dakle, sjetite se samo, je li vama bitno da ste važni sebi? Je li vama bitno da budete središnja osoba svog života? Jer pazite, bez toga se ne može sretno živjeti. Svi veliki učeni ljudi, svi filozofi, svi duhovnjaci će vam reći koliko je bitna ljubav prema sebi. Nemojte to samo tako da vam prođe kroz glavu, ono uho pa izađe vani. Puno puta mi kad ne volimo sebe kao čudo, aha da treba voljeti sebe, pa dobro, kao ok. Ne, pitajte se stvarno, onako duboko u sebi, volim li ja sebe? Pogledajte svoje ruke, pogledajte svoju kosu, pogledajte svoje noge. Pogledajte svoja ramena, lice, oči, usne. Pogledajte svoje tijelo i vidite možete li vi zahvaliti na tome što imate i reći sebi onako iskreno, volim te, zaslužujem ljubav, zaslužujem poštovanje, zaslužujem lijep život, zaslužujem da budem sretna s nekim ko me poštuje, zaslužujem živjeti mir i harmoniju, zaslužujem se sretna buditi svako jutro, a mirna zaspati bez ikakvih problema, a kad probleme imam, želim biti svjesna da ih mogu rješavati zato što sam snažna i vrijedna osoba. I zato što učim. I zato što znam da sam svaki dan napravila korak prema naprijed. I zato volim sebe i zato sam zahvalna na životu
koji mi je darovan. Ako možete u miru, sami sa sobom, ali onako iskreno, odgovoriti i reći sami sebi to, onda ste na dobrom putu. Ali ako vas to muči, ako vam je to glupo, ako to nema smisla, ako ne možete stati pred ogledalo i reći sami sebi upravo ovo i reći sebi u oči pogledac i reći volim te, divna si osoba, volim te, ti si tako dobra, volim te što se trudiš, volim te što si vrijedna, volim te što se trudiš ići naprijed i kad je teško, volim te što uvijek pronađeš rješenje, volim te jer voliš svijet i druge ljude. Jednostavno volim te, hvala ti. Hvala ti na svemu. Se možete zahvaliti svom tijelu što vas služi? Možete li se zahvaliti ono divnoj prirodi koja nas okružuje? I vidjeti sebe kao ljepotu u tom svijetu koji nas okružuje? Ako to ne možete, niste u istini. Jer istina je da ste vrijedni. Istina je da svatko od nas vrijedi u svakom trenutku, bez obzira na životne okolnosti, bez obzira na prošlost. Vi sada možete odlučiti sami sebi postati vrijedni od ovog trenutka. Nažalost, rijetki ljudi sebe stvarno vole. Da biste mogli voljeti sebe, morate upoznati svoje vrijednosti. Rukujte se s njima. Prepoznajte ih. Slavite ih. Pogledajte sebe duboko u oči. Sjetite se koliko ste čudesni. Koliko ste divni. Koliko je divno što postojite. Koliko ljudi ste usrećili. Koliko ljudi ste pomogli. A koliko ste na tom putu zaboravili da ste i vi osoba vrijedna divljenja. Divite se sebi, to nije sebično. Divite se svojim sposobnostima, divite se što ste uspjeli neke stvari u životu proći, izašli iz toga možda ranjeni, ali čvršći nego ikada. Zavolite sebe, jedino to je potrebno za put prema sreći i obilju. A to je ujedno najveća nagrada vama, a istovremeno najbolji put da se manipulatori od vas odmaknu. Hvala vam puno što ste pratili moj video. Ako vam se sviđao, podijelite to i drugim ljudima kojima mislite da bi moglo biti korisno. Hvala vam na pretplatama. Ako to još niste učinili, ljubazno vas molim da se pretplatite. I ako imate bilo kakvo pitanje, pišite mi u komentar ili na elvira@filox.hr. Hvala puno i uživajte u danu. I zavolite sebe, to je prvi korak prema vašem ostatku života koji će biti još ljepši. Uživajte.